4 sata. Omogućili Ja sam da tamo dođe. snimanje za televiziju. Nije za televiziju, nego za školu. Dragi pratitelji, ja sam Vlaho Buhovac, kao što vidite, i pozivam vas da dođete ove lijepe isusovačke prostore na Gornjemu gradu, što se danas u današnje vrijeme zovu Klovićevi dvori, po mom dragom kolegi umjetniku, da posjetite moju kolekciju, moju zbirku slika što sam ih pravio u vašem lijepom gradu. Pozdrav! Danas smo prvi i drugi razred 18. gimnazije francuskog programa posjetili izložbu Vlahe Bukovca. Danas sam bio na izložbi sa razredom i kolegama i veoma mi se sviđalo. To je to. Dobar dan svima, ja sam danas s razredom bila u obilasku izložbe Vlahe Bukovca i jako mi se svidjelo te sam puno toga zanimljivog doznala, a jedna činjenica koja mi je posebno ostala u sjećanju je da se na Cvjetnom trgu nalazi palača Farkaš.